Svaki trošak i svaki rashod mora se ići preko posebnog računa. Samo bi nadopunila Džabira kada govorimo o ovim izvješćima koje propisuje pravilnikom ministar financija. To se radi o više izvješća, jer i sva ta izvješća moraju biti detaljna. Prvo izvješće o donacijama, pa izvješće o troškovima i rashodima, a isto tako posebno GONG-u je to bilo posebno interesantno, izvješće o cijeni i ostvarenom popustu u medijskom oglašavanju kampanje. Tako da su to tri elementa koja moraju sadržavati vrlo iscrpne i detaljne podatke. Upućujem vas, ako vam se da istraživati, a vidim da ste nadobudni i da želite učiti, da pogledate web stranicu Državnog izbornog povjerenstva Republike Hrvatske, www.izbori.hr, i na toj internetskoj stranici su vam objavljena, evo sad zadnja, izvješća izbornih sudionika na parlamentarnim izborima. Čisto da možete usporediti i da vidite, velika je razlika između podataka koji se traže po vašem zakonu i onih podataka koje mi tražimo, a radi se o vrlo sličnoj, i to naglašavamo, vrlo sličnoj zakonskoj regulativi. Neke istraživanja su pokazala da naši birači kažnjavaju skupe kampanje i bahate političare. Prema tome, zato je jako važno vidjeti koliko je stvarno trošenje, a koliko je zapravo deklarirano trošenje i koje su to razlike. Isto tako treba znati prepoznati satelite koji se nalaze uz izborne sudionike. Recimo, razna trgovačka društva kojih je osnivač upravo određena politička stranka i koja je njihova uloga u izbornom procesu. To isto je jako interesantno. Kratko bih samo rekla sljedeće. Uspoređujući model koji makedonski izborni kodeks sadrži u odnosu na financiranje kampanje i hrvatski zakon, oni su apsolutno vrlo bliski. Ono gdje detektiramo najveću razliku, to je da Makedonska državna izborna komisija je zapravo tijelo koje prikuplja izvješća izbornih sudionika, koje ih objavljuje, međutim koja ne vrši faktični nadzor nad tim izvješćima. I to je jedna od preporuka i naše mišljenje da bi u tom dijelu te odredbe zakona trebalo jasnije i preciznije odrediti.